Odgođeno pripremno ročište za aferu Revelin. Bivši dubrovački gradonačelnik Andro Vlahušić ima srčanih problema. Od nepropisnog parkiranja do nedostatka parkinga i pješačkog prijelaza. Sve su to problemi u ulici Bana Josipa Jelačića, poznatijoj kao Bourbon. Provjerili smo što će grad poduzeti. Igra prijestolja samo je nekoliko dana svoju završnu sezonu snimala u Dubrovniku. Nagađa se kako je došlo do poteškoća u komunikaciji. Dobar dan, cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik. Na Županijskom sudu u Splitu otkazano je pripremno ročište za aferu Revelin. Bivši dubrovački gradonačelnik Andro Vlahušić ima srčanih problema. Potvrdio nam je to glasnogovornik tog suda Damir Romac. Prema USKOK-ovoj optužnici, Vlahušić je oštetio gradski proračun za najmanje 3 milijuna kuna, a dubrovačkog poduzetnika Lukšu Frankovića tereti se za poticanje na zlouporabu, utaju poreza ili carine te povredu obveze vođenja poslovnih i trgovačkih knjiga. Danas smo se uvjerili kako HSLS u Dubrovniku ipak postoji. Članovi ove stranke konačno su se probudili iz zimskog sna te dočekali svog predsjednika iz Zagreba Darinka Kosora, koji je pak govorio o lokalnim temama, izgradnji Pelješkog mosta, prometnim gužvama u Dubrovniku te aktualnoj političkoj situaciji. Ovim putem bi javno pozvali i vlasti Bosne i Hercegovine, u stvari, da ne ulazimo u nikakve sukobe, nego da i oni u tome vide svoj interes zajedno s Hrvatskom. Mi imamo interes da spojimo našu Hrvatsku prometno, a oni imaju interes i u turističkom smislu i u prometnom smislu da se riješi te veliki čepovi i gužve u turističkoj sezoni. Možda smo napravili jednu pauzu javno, javnih istupa, ali u stvari tu smo. U gradu smo, pratimo normalno sva aktualna događanja, sa većinom se ne slažemo, sa dosta toga se slažemo, ali nadam se sad u budućnosti da ćemo više biti aktivniji, da ćemo više raditi. U ulici Bana Josipa Jelačića poznatio je kao Bourbon brojni problemi. Od nepropisnog parkiranja do nedostatka parkinga i pješačkog prijelaza. Iz gradske uprave ističu rade sve što je u njihovoj moći. Alena Hadžić. Građani su iznimno nezadovoljni stanjem ulice. Stanje je katastrofalno. Ja osobno, znači, godinama od svih nadležnih službi, i sanitata, i redarstva, i prometne policije, šaljemo dopise, znači katastrofa. Najgori su ljudi koji su ogradili cijeli javnu površinu, ogradili su nekakvim nelegalnim lancima. Pa loše je općenito zato što krivo su sve napravili, ljudi ovuda prebrzo voze. Samo pitanje dana kad će neko pognuti ako se ovako nastavi. Trebalo bi još po mene staviti koji je ležeći policajac i volio bi da ti stručnjaci koji su za promet da izađu malo na teren i popričaju s ljudima što oni misle, možda oni imaju koju pametnu ideju za riješiti cijeli taj problem. Ljudi lete, auti voze miliona sata, trebalo bi staviti možda ležeće policajce nešto, jer će jedan dan izginuti ne jedan, nego 20 ljudi ovdje. Grad je krenuo s rješavanjem problema. Što se tiče gužvi i parkiranja koje je nepropisano, ulicu svaki dan obilaze prometni redari i svaki dan stavljaju obavijesti o počinjenom prekršaju. Već ponavljam drugi put, dakle sve što na njoj imamo, a što je nelegalno, će biti uklonjeno. Dok se ulica ne uknjiži na grad Dubrovnik, ne može se krenuti ozbiljnije promjene. Što ista ulica bude sukladno zakonu o cestama uknjižena, grad Dubrovnik ima u planu napraviti, izraditi projekt. Mogu reći da su već inženjeri koji će na tome raditi ili bi trebali raditi nakon postupka nabave obišli predmetnu cestu, da se upoznaju s istom i da vidimo što bi bilo najbolje za građane. Prometni projekti trebaju suglasnost policije, koja ne može odobriti ono što nije sukladno zakonu. Pa je pitanje hoće li se moći postaviti pješački prijelazi, nogostup i uspornici s obzirom na širinu ulice. Građani od danas imaju mjesto za kratko zaustavljanje na pilama. Tijekom sljedeća dva dana uz ocrtano mjesto postavit će se i odgovarajuća vertikalna signalizacija, kojom se građane obavještava o mogućnosti zaustavljanja do 10 minuta, javljaju iz grada. Na isti način označit će se mjesto za 10-minutno zaustavljanje na pločama, smješteno pored postojećeg mjesta za osobe s invaliditetom. Na prvom mjestu svake gradske uprave trebali bi biti građani i njihova prava, poglavito ona vezana uz zdravlje. Čini se kako se na to zaboravilo u Mokošici. Stanovnici najvećeg gradskog naselja muku muče s brojnim problemima. Jedan od njih je i taj što već duže vremena u ambulanti krv mogu vaditi samo jednom tjedno, dok je to prije bilo moguće svakog dana.
Utorak ili srijeda, ovisno o datumu, dan je kada kroz jutro stanovnici Mokošice mogu izvaditi krv u ambulanti Doma zdravlja u Mokošici. Očigledno kratak termin s obzirom na potrebu. Pa ja sam išla 7 manje 20, ljudi su čekali vanka, ambulanta se otvorila u 7. Kad je došla sestra, dvije sestre, vadu jedno ambulanti, drugo u drugoj ambulanti. Ljudi su vanka bili, užas je, ne možete svaki dan, prije smo imali svaki dan i vadili smo svaki dan. Ovo je nemoguće. Ljudi, evo, meni je muž slijep, ja ne mogu s njime doći jutro u petora i čeka samo jedan put jednako. Mu treba, na primjer, za sutra, za prekostra, razumijete. Ovo je strašno, obećavam. Ima 25 godina da nama ambulanta bila svaki dan, laboratorija. Sad nema nego jedan put jedan. I obećava, i obećava, i obećava i ništa. Ovako je već jedan put bilo, davno, kad je bio ovaj gospod Vlahušić. I odmah je sutra dan došla sestra koja je vadila. Vađenje krvi provodi privatni laboratorij Ivanke Maldini, a na ovaj problem građani su već upozoravali i molili za pomoć. Veliki problem, jer smo mi svaki dan mogli vaditi krv. Ima Mokošica je velika, imamo starih ljudi, imamo djece s posebnim potrebama, imamo male djece. A kad pitate možete li me pustiti da s djetetom ne čekam, nemate pravo prvenstva. Ivanka Maldini u siječnju se sastala s gradonačelnikom Mato Frankovićem, te je najavljeno rješavanje problema. Maldini nije bila dostupna za izjavu kako bi opravdala problematičnu situaciju koja još nije riješena, a iz grada Dubrovnika udostojili su se odgovoriti putem priopćenja. U prijedlogu idućeg rebalansa proračuna za 2018. godinu predviđena su sredstva za ustrojavanje laboratorija za vađenje krvi u Novoj Mokošici. Odnosno planirana sredstva dostatna su za pokrivanje troška bruto plaće laboranta i režijske troškove ambulante, a sve kako bi se osigurala redovita usluga vađenja krvi u našem najvećem gradskom naselju. Žalosno je kako se u 21. stoljeću zanemaruju potrebe građana, osobito u onom dijelu grada koji bi po broju stanovnika trebao biti pod povećalom gradske uprave. Popularna televizijska serija Igra prijestolja više se neće snimati u Dubrovniku. Završni kadrovi posljednje sezone snimaju se na drugim lokacijama, pa se postavlja pitanje tko ili što je kumovalo takvoj odluci. HBO je na krajnji jug Hrvatske došao još 2011. za potrebe snimanja druge sezone serije. Dubrovnik je u tom kontekstu bio kraljev grudobran, a gradu je Igra prijestolja donijela osim prihoda i ponešto drugačiji vid turizma. Pa Game of Thrones ili Igra prijestolja je učinila najviše za dubrovački turizam. Znači ne postoji niti jedna pojedinačna aktivnost u zadnjih 10 godina koja je dovela veći broj ljudi u grad Dubrovnik dodatno nego što je to Game of Thrones ili Igra prijestolja. G.R. Martin je završio svoju priču, sada su producenti i scenaristi preuzeli razvoj nove ideje, planiraju 8 epizoda i Dubrovnik će biti i do godine i ove godine biti središte. No Dubrovnik nije bio središte posljednje sezone, već je tu snimala tek jedna, iako kako kažu, jako važna scena. I to svega nekoliko dana nakon čega se produkcija premjestila na druge lokacije. Po kuloarima se šuškalo kako im je Dubrovnik postao preskup. Mi nemamo takve informacije. Znamo da su bili u gradu i vratili su se nakon nekoliko sezona snimanja. Jedno što možemo pretpostaviti je da su bili jako zadovoljni ako su nam se vratili ove godine. Informaciju da su bili bilo čime nezadovoljni nemamo. Ono što u ime grada možemo reći da smo izuzetno zadovoljni što su nas uvrstili i u ovu posljednju sezonu jer se očekuje da će biti izuzetno gledana i to nam može biti samo plus, pozitivno. Za razliku od prethodnih, ove godine u snimanje nije bila uključena domaća produkcija, a razlog nije poznat. Iz producentske kuće Embassy Films, koja je blisko surađivala sa Igrom prijestolja, nisu htjeli komentirati glasine. Trenutno se snimanje odvija u Španjolskoj, a trebalo bi završiti za nekoliko dana. Još uvijek nije poznat datum početka emitiranja završne sezone, no nagađa se kako bi to moglo biti u travnju 2019. U vrlo kratkom vremenu kartica s pogodnostima za mlade Dustrica pokazala se kao pun pogodak. Mirela Zijadić. Dustricu mogu koristiti svi mladi do 30 godina, nebitno iz kojeg dijela Hrvatske dolaze. Pa možemo reći da smo jako zadovoljni, s obzirom da je do sada preko 150 imamo imatelja Dustrice i taj broj se dana u dan povećava. Studenti su zadovoljni karticom i kažu kako sada novac koji su štedjeli, zahvaljujući Dustrici, mogu trošiti na neke druge stvari. Radi popusta najviše, jer u nekim objektima imam popuste, a kako nisam iz Dubrovnika nego iz Slavonije, to mi jako dobro dođe. Jer na taj način mogu uštediti, a negdje drugdje opet dodati taj novac, da kažem.
Kad sam vidjela taj projekt Ustrice, bilo mi je zanimljivo što imaju te popuste, na primjer u nekim objektima u kojima uopće ne postoje popusti za domaće sugrađane, i zato sam odlučila uzeti tu Ustricu kako bi mogla imati popuste u određenim lokalima ili na primjer u nekim wellnessima i tako. Svakim danom je sve više objekata uključeno u projekt Ustrice, a najzanimljivije je što nisu uključeni samo restorani i kafići. Cijena benzina i dalje raste. Jučer je iznosila 10 kuna i 22 lipe. Više donosimo u informativnom bloku vijesti. Prema podacima Ministarstva gospodarstva, cijena benzina nastavila je rasti, pa je tako jučer na crpkama u Hrvatskoj dosegnuo prosječnu cijenu od 10 kuna i 22 lipe po litri. Cijena dizelskih goriva iznosila je prosječnih 9 kuna i 55 lipa po litri. Kako stvari sada stoje, umjerena poskupljenja mogla bi se nastaviti idućih tjedana i mjeseci, ali nitko ne može točno znati gdje će se cijena zaustaviti. Razlog poskupljenjima je rastuća cijena nafte. Povodom dana Dubrovačko-neretvanske županije u petak 11. svibnja Dubrovački simfonijski orkestar i umjetnici iz glazbenih škola s područja županije održat će koncert kojim će ravnati izraelski dirigent Noam Zur. Sutra 10. svibnja u vremenu od 8.30 do 15 sati zbog zamjene razvodnog ormara bez napajanja električnom energijom će biti dio ulice od Batale, i to kućni brojevi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 i 18. Četvrtak na Dubrovačkoj televiziji donosi emisiju 1 na 1 s početkom u 20 sati. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Pomoći potrebitima u rješavanju njihovih osnovnih, materijalnih i egzistencijalnih problema. Upravo to je bio cilj Caritasovog projekta Ruke dobrote. Čak 34.000 paketa pomoći podijeljeno je korisnicima Caritasa Dubrovačko-neretvanske županije. Rezultat je to koji se ostvario od prosinca 2016. do kraja listopada 2017. A projekt je predstavljen tijekom manifestacije Dani otvorenih vrata europskih projekata. Tako smo napisali natječaj. Kad smo dobili prvu potvrdu da smo prešli u idući krug, mislim da niko sretniji od nas nije bio. U projektu su sudjelovali brojni volonteri kao i korisnici terapijske udruge Zajednica Papa Ivan 23. Na kraju su u biti samo oni obogatili jer su dobili jedno novo iskustvo, u njima se probudila empatija prema drugome. Vidjeli su da nisu samo oni ti koji imaju problemama i drugi. Ljudima iz Caritasa upućene su samo riječi hvale jer je njihova pomoć, reći će jedna od korisnica, i u riječi i u djelu. Vrata Caritasa su svima otvorena. Mi smo ne zahvalni, nego ja ne mogu, mislim, nemam riječi da tim ljudima se, ne znam na koji način se zahvaliti. Prijavljen je i nastavak ovog projekta, a bogato iskustvo koje je primjer dobre prakse, ono je najbolje što se iz čitave priče može izvući, jer sve je lakše kada se dijeli, pa i oni teški trenuci, što je na ovaj način i potvrđeno. Gradsko društvo Crvenog križa Dubrovnik sinoć je posebnim mimohodom obilježilo Svjetski dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. Mimohod pod nazivom Svjetlo za humanost, kojim se proslavio rođendan Crvenog križa, započeo je na pilama paljenim svijeća. U tišini se nastavio preko Straduna, sve do crkve Svetog Vlaha, gdje se prigodnom porukom podsjetilo na značaj ove organizacije, ali i uputilo riječi zahvale. Hvala svima koji ste nam se pridružili i upalili ovo svjetlo za humanost, jer mi smo društvo koje zaista vidi ljude, posebno one kojima je potrebna ruka pomoći. Na teritoriju današnje Republike Hrvatske Crveni križ postoji 140 godina. Ovaj se mimohod održao u isto vrijeme još u Zadru, Zagrebu i Osijeku, a sve kako bi se podsjetilo kako još postoje oni kojima je potrebna pomoć. Podatak je jedan da je Međunarodni odbor Crvenog križa istražio, dakle u zadnje dvije godine u 16 zemalja u svijetu je preko 2100 napada bilo na bolnice, na ambulante, na medicinsko osoblje, dakle sa svim onima koji nose ovaj znak koji bi zapravo trebao štititi. Tako eto da smo mi htjeli na ovaj način organizirati ovo i reći da je humanost naše najvažnije načelo i ono da pobudimo, da sa tim svjetlom probudimo tu humanost. Dubrovački Crveni križ okuplja brojne mlade volontere koji su temelj uspješnog pomaganja ljudima. Naučila sam tu nekako
koliko se ljude može zapravo usreći s ovime što ja radim, a to mi se uopće ne čini kao da ja nešto puno radim jer sam okružena stvarno s fantastičnim ljudima koji olakšaju stvarno te situacije. Tjedan Hrvatskog crvenog križa obilježava se od 8. do 15. svibnja. U Dubrovniku će tijekom sljedećih dana biti organizirane brojne akcije. I s ovim smo došli do kraja. Podsjećamo vas kako večeras s početkom u 21.05 možete pogledati reportažu s ovogodišnjeg Dubrovačkog polumaratona. Srdačan pozdrav!